svima u ovom klipu radimo osnovne pojmove u elektrotehnici. Tu spadaju napon, struja, frekvencija, snaga, otpor, magnetna indukcija i kapacitivnost. Idemo znači prvo napon. To ste verovatno svugdje viđali, na primjer piše negdje 220 V i 12 V, to je napon. Označava se sa veliko slovo U, a jedinica mu je volt. Struja. Označava se sa veliko slovo I, jedinica je amper. Frekvencija označava se sa veliko slovo H i malo Z, jedinica je herc. Snaga označava se sa veliko slovo P, a jedinica je watt. To ste vjerovatno isto vidjeli, na primjer kad kupujete sijalicu pa tražite na primjer 60 W, 100 W to je potrošnja. Onda otpor. Označava se sa veliko slovo R, a jedinica je ohm. Magnetna indukcija označava se sa veliko slovo P, a jedinica je Tesla. Kapacitivnost označava se sa veliko slovo C, jedinica je F, farad. Ovdje sam stavio neki primjer, na primjer sijalica, radni napon, 220 V, potrošnja znači 60 W i radna frekvencija 50 Hz. To je to. Pozdrav, nadam se da ste nešto naučili. Pitajte šta vas zanima, lajkujte i prijavite se na kanal. Pozdrav!